Jedan izuzetno stari traktor, ali pogledaj kako mu se nešto vrti između prednje i zadnje gume, ko neki zamajac stali. Pogledajte gdje je svjetla na blatobran, neka dva dimnjaka ili ono vazdušni filter šta li je. Pogledajte gdje se sjedi skroz pozadi. Prosto to nevjerojatno. Evo ovdje isto samo s druge strane. Znači pogledajte gdje se sjedi skroz na kraju traktora. Prosto nevjerojatno, ovaj traktor je možda iz 1950 i tako nešto. Baš star traktor. Totalno drugačiji. I plug je nešto izdaljen, preko više. Nema vjerojatno ni hidrauliku, ništa, nego je samo onako zakačen, vodi se. E, ovo je neki jednoobrazni plug. Ostavljen, napušten, tako reći, sa možda IMT 533, 539. 542, ne znam da li ovo može na tomu Vinkovića, možda. Eto, stoji neiskorišćen, a neko mi bi sigurno trebao iznaći, ali eto, ništa, to je tu, pozdrav.